Dobrodošli, dragi moji. Danas vam donosim recept za moj omiljeni desert iz turske kuhinje koji je vrlo jednostavan u pripremi. Od sastojaka pripremite mlijeko, slatko vrhnje i žumanjce, šećer i vaniliju, gustin i brašno. Osim toga mljeveni petit, keks ili plazmu i svježe jagode. Prvo pripremite puding, a u šerpu sipajte mlijeko, šećer i vaniliju, brašno, gustin i žumance. Miješajte metlicom za snijeg dok ne razbijete sve grudvice, a zatim šerpu stavite na šporet. U stalno miješanje skuhajte gusti puding. Kad je gotov, maknite ga s vatre i prekrijte prozirnom folijom tako da ga ona na površini dodiruje, a zatim ga ostavite na sobnoj temperaturi da se potpuno ohladi. Kad se puding ohladio, slatko vrhnje umutite u šlag, a i puding kratko promiksajte, a zatim ove dvije smjese sjedinite. Kremu saspite u špric kesicu kako biste preciznije i urednije radili, a jagode izražite na tanke šnite ili kolute. U čašu stavite prvo dvije kašike petit keksa. Strane čaše obložite jagodama, a sredinu napunite kremom. Po kremi rasporedite još dvije kašike petit keksa, zatim malo sjeckanih pistacija i jednu jagodu koju ste prepolovili ili izrezali na četvrtine. Desert stavite u frižider na barem 2 sata, a zatim možete da uživate i vjerujte mi, ovo je zaista užitak. Kombinacija kiselkastih jagoda i ove ukusne kreme je jednostavno nešto što se baš svima dopada, tako da sam ovaj desert u zadnje vrijeme često pripremala. Zato se nadam da ćete recept isprobati, da će vam se dopasti, a mi se vidimo u sljedećem videu.